Doktorice Ivon, dobrodošli već u drugu emisiju. Hvala na pozivu, drago mi je da sam tu. Doktorice, čula sam da idete u Bangkok na svjetski kongres. Možete nam reći šta ćete tamo konkretnije raditi? Pa da, idem sad kraj mjeseca u Bangkok. Mislim, zapravo mi je iznimna čast jer sam pozvana da držim predavanje o laserski asistiranoj liposukciji u oblikovanju tijela i u oblikovanju lica. Mislim, moram se tu kratko nadovezati, zapravo naš centar je bio jedan od prvih u svijetu koji se time počeo baviti, tako da mi imamo jako puno iskustva s time i to je u Bangkoku se održava svjetski kongres Međunarodne lige dermatologa i estetskih kirurga, gdje ću ja, kao što rekao, održati dva predavanja. Jedno je na temu laserske asistirane liposukcije u oblikovanju tijela, a drugo je na temu laserske asistirane lipolize u oblikovanju lica. Liposukcija tijela je vrlo zanimljiva tema. Odmah sam na početku rekla da bi ja izgledala kao vi. Ja naravno trebam liposukciju da bi ja tako izgledala. Je li točno? Znate šta, tu postoji jedna velika zabluda. Znači, liposukcija nije metoda mršavljenja. Znači, liposukcija je metoda oblikovanja tijela. Dakle, ono što je idealno da klijent dođe do svoje određene, pod navodnicima, idealne težine, odnosno do težine koju on može održavati. Nakon toga mi možemo raditi uvijek negdje neću reći zaostane, ali malo trbuha, malo bokova, malo između nogu kod žena, recimo vrlo često koljena i tako dalje. Mi liposukciju možemo lijepo istesati tijelo, čak i ako ono možda i nije u granicama idealnoga, ali to nije metoda mršavljenja i to klijenti ne smiju shvaćati tako. Ja im svima uvijek kažem, to vam je bacanje novaca ako vi jednostavno nećete svoj lifestyle promijeniti. Znači, vrlo često liposukcija ljudima dođe kao, ajmo reći, jedan malo poticaj za promjene životnog stila. Vrlo često su to klijenti koji nisu pretili, naravno, ali imaju koji kilogram viška, dugo vremena, ako ne i cijeli život, vode borbu sa tim problemom, pa to uvijek ide. 2 kile dole, 3 kile gore, i tako se vrte u krug. Često nakon liposukcija im da onaj jedan početni poticaj jer prvi put u životu vide značajan pomak. I onda ih to ponuka da ipak promijene svoje životne navike u smislu zdravije prehrane, više tijelovježbe, Svak si u toj cijeloj kombinaciji mora naći nešto što je njegovom životnom stilu prihvatljivo. Ono što vrijedi za mene možda ne vrijedi za vas. Ali važno je naći metodu i prehrane i nekakve vježbe koju osoba na dugoročnoj bazi može održavati. Kad se uvijek krene sa nečim žestokim, to ljude drži možda 2-3 tjedna do mjesec dana i nakon toga posustane, jer jednostavno ne mogu tako dugoročno živjeti. Tako da liposukciju treba shvatiti kao oblikovanje tijela, a ne kao metodu mršavljenja. A kako se primjenjuje liposukcija lica? Pa evo, upravo kod liposukcije lica, da ju tako nazovemo, znači nam taj laser s kojim radimo uvelike pomaže iz dva razloga. Omogućuje nam da idemo puno površnije u potkožnu mast nego što klasična liposukcija može dohvatiti. Mast se topi sa laserom, a ne mehanički, i istovremeno, ono što je velika prednost na licu, taj laser potiče stvaranje vlastitog kolagena te dovodi i do efekta zatezanja lica. Tako da kod ljudi koji recimo još nisu kandidati za kirurški lifting, vrlo lijepe rezultate i samog zatezanja lica možemo postići sa laserski asistiranom liposukcijom. Naravno, ona se najčešće primjenjuje ako pričamo o podbratku. Ali ono što recimo dosta često koristimo kad imamo, mi bi to rekli fatty face, i pomlađivanje takvog lica, onda kombiniramo vrlo često laserski asistiranu liposukciju cijelog lica i vrata sa kirurškim liftingom. Da odteretimo to lice, količine masti, da kad ga podignemo na novu strukturu, ipak to lice bude manje teško i ljepše oblikovano. Kada se vide rezultati nakon liposukcije i koliko traje oporavak? Pa zapravo rezultati su vidljivi već na operacijskom stolu. Kad radimo, ja klijentima uvijek nakon zahvata pokažem što je to što smo mi dobili i već onda odmah netom nakon zahvata
bilo da radimo u općoj ili lokalnoj anesteziji, oni vide rezultat. Naravno, finalni rezultat je kroz nekakva 3 mjeseca. Toliko mogu trajati nekakvi mali otoci, mjestimice koji se zadržavaju i isto tako toliko nam traje učinak lasera koji koristimo, koji stvara novi vlastiti kolagen i za teže kožu. Tako da rezultat je vidljiv odmah, ali se kroz još 3 mjeseca dobiva poboljšava se, odnosno nekakvih zadnjih 80% rezultata je vidljivo nakon 7 dana, a još ovih dodatnih 20% se može vidjeti tek nakon 3 mjeseca. Doktorice, puno ste nam danas rekli, puno smo naučili. Ja vam želim svu sreću na predavanju u Bangkoku. Hvala lijepa vama na pozivu i lijep pozdrav svim vašim gledateljima. Poštovani gledatelji, ovo je bilo sve za danas iz Poliklinike Škaljatić.